dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dan. Ministar obrane Mario Banožić potvrdio izmjene zakona o obrani, ali tvrdi da neće kresati ovlasti predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika, koji bi htio da su i veće. Jasnije definiranje pojedinih članaka će razriješiti ovu situaciju. Vi štitite predsjednika, predsjednik od vas. Ja štitim hrvatske vojnikinje i vojnike na taj način, prije svega da ne završavaju na stranicama medija. Isto tako. Evo što još donosimo u Dnevniku. Ministar unutarnjih poslova Božinović potvrdio da je USKOK preuzeo slučaj HDZ-ova župana Dekanića, ispituje se ili pokušao zapaškati vožnju u pijanom stanju. On sam u ostavci kaže. Rekao sam, ako do toga dođe, tada ćemo o tome razgovarati. Znači, ostavka je na stolu? Ne, ostavka nije na stolu. Operacija izvlačenja civila iz razrušenog Mariupolja. Stotine ljudi i dalje zarobljeni u Čeličani Azovstalj, gdje im ponestaje vode, hrane i lijekova. U život s graničnog prijelaza Bregana, kako se ulazi i izlazi iz Hrvatske nakon ukidanja svih mjera ograničenja. Novi šok za stanovnike Banovine s crvenim naljepnicama, dobili račune za struju više od 10.000 kuna koje neki iz straha plate. HEP kaže da će sve biti u redu umjesto da odmah otpiše dugove. Mi smo od potresa do danas plaćali račune. Iako su dolazile ono otpisano, ali ja se bojim. U Riječkom parlamentu pao kvorum zbog još 3 milijuna kuna za Titov brod Galeb. Akcija mladih traži novac za obnovu HNK. Što se sve moglo napraviti za potrošene desetke milijuna kuna? Dan nakon najave da će izmijeniti zakon o obrani, ministar Banožić negira da će rezati ovlasti predsjednika Republike, ali će, kaže, spriječiti da mu predsjednik Republike ikada više zabrani da se obraća vojnicima na svečanostima. Predsjednik Milanović jučer je rekao da on želi više ovlasti. To za HDZ-ovce naravno ne dolazi u obzir. Više od samog predsjednika trebali bismo čuti s istog mjesta na kojem je ministar obrane, s kojim se ne podnosi, objašnjavao što će mu sve oduzeti. Ali sutra. Pogled na odnos s predsjednikom Republike ministra obrane potaknuo je na izmjene zakona, ali neće mu smanjivati ovlasti, uvjerava iz Borova Sela u koje predsjednik stiže u utorak. Sam zakon koji on donio je rekao da mu je loš. Loš zato što mu sada u ovom trenutku ne ide na ruku. Ja tu neću ništa raditi po pitanju u ovlasti predsjednika, nego samo predložiti specificiranje točno članaka koje su dovele puno puta Hrvatsku vojsku na naslovnice stranice. Misli na situaciju u kojoj mu je predsjednik zabranio govoriti na vojnim događanjima, da naredbe potpisuje predstojnik njegova ureda, govori o isplatama dnevnica vojnicima, a tu je i pitanje korištenja vojnih helikoptera i brodova, objašnjava Banožić. Zabranjeno da se govori meni kao ministar obrane o odlasku i hrvatskog kontingenta na Kosovo, ali isto tako i na promociji, odnosno na prisegama hrvatskih vojnikinja i vojnika. Da se radi o smanjenju ovlasti odbacuju i drugi HDZ-ovci. To nije nužno ovo što vi tumačite, međutim, ukoliko ima nejasnoća u nekim zakonima, te zakone se treba mijenjati upravo da bi se otklonile te nejasnoće. Milanoviću je sve jasno. Zakon nije dobar iako ga je njegova vlada pisala jer su ovlasti predsjednika ugrožene. On misli da trebaju biti veće. Te veće ovlasti neće dobiti. Te ovlasti neće. A zašto neće? To što on misli da bi on trebao imati puno veće ovlasti, to je druga stvar. To mu odgovara HDZ-ovac koji se s njim večer prije srdačno pozdravio na iftaru povodom Ramazanskog bajrama. Za oporbu nije dobro ništa radi Milanović, ništa radi Banožić. Ne trebamo krojiti zakone prema simpatijama ili antipatijama prema određenom čovjeku, bio to predsjednik, bio to ministar obrane. Zakoni se kroje da bi tu bili za vječnost, što je nama prevelika ambicija, pogotovo u Hrvatskoj, ali barem neko dulje vrijeme. Oni će vjerojatno promijeniti zakon, napravit će možda bolju proceduru jer zbilja trpe obični ljudi, trpe ti vojnici koji nisu primali dnevnice. Izmjene zakona možda će riješiti pitanja vojnih djelatnika i korištenja resursa, ali neće pomiriti ministra i predsjednika. Koliko je loš odnos pokazuje video MORH-a s obljetnice Bljeska. U više od 4,5 minute ni jednom se ne vidi Milanović, vrhovni zapovjednik.
Kad me budete vidjeli sa kamerom na ramenu da ja nešto snimam, onda ću vam dati odgovor na ovo pitanje. Ja ne režem nikoga iz videa nikada, ali kad uzimate već ovaj metar, molim vas onda izmerite što je to na službenim stranicama Ureda predsjednika čije se ime pojavljuje tamo. A tko je još bio na sličnim događajima? Vi jeste na slici na Uredu predsjednika, nema do duše vašeg imena, ali ajde, barem sliku je objavio. Dakle, jednak metar i nemam ništa protiv. Hvala vam lijepa, Dženja. Hvala. Ni razmak, ni video, a ni izmjene zakona za odnos dvojica nisu dovoljne. Katarina Brečić, N1 Borovo Selo. Ali ajde su barem svi zajedno bili na obilježavanju Bljeska jučer u Okučanima, o čemu upravo u središnjici HDZ-a nakon sjednice vrha HDZ-a govori premijer Andrej Plenković, a vidjet ćemo sad i odgovore na neka druga pitanja. Hrvatske. Također govorili smo i o današnjem obilježavanju masakra nad hrvatskim policajcima u Borovu Selu. Tamo su bili ministri Banožić i Božinović, prisjetili se herojstva hrvatskih policajaca. To je bio jedan od početaka velikosrpske agresije na Hrvatsku i zločin koji je najavio brojne brutalnosti koje su se događale tijekom Domovinskog rata. Također želim se osvrnuti na prošlotjednu obljetnicu 4. gardijske brigade u Splitu. Mislim da je važno da smo bili i tamo, i u Splitu, u Dračevcu i u Klisu, podsjetili se na herojski put jedne od ključnih postrojbi Hrvatske vojske koja je sudjelovala praktički u svim najvažnijim operacijama koje su dovele do hrvatske slobode i samostalnosti. Također, ovoga tjedna bit će niz aktivnosti koje su bitne i sa političkog aspekta, ali i procesa u kojima dugo sudjelujemo. Održat ćemo Vijeće za euro koje će biti u srijedu. Ja ću biti u četvrtak u Varšavi na donatorskoj konferenciji humanitarnoj za Ukrajinu. U petak ćemo održati sjednicu vlade, održat ćemo završnu konferenciju hrvatskog dijela aktivnosti koje su se bavile konferencijom o budućnosti Europe i isto tako nastaviti naravno sa raspravama u Hrvatskom saboru koje su osobito važne i bitne. Razgovarali smo i o sutrašnjoj obljetnici smrti ratnog ministra obrane Gojka Šuška. Izaslanstvo HDZ-a će sutra položiti cvijeće i svijeće na njegov grob u Zagrebu, a isto tako govorili smo o nizu stranačkih aktivnosti koje planiramo u razdoblju koje je pred nama. HDZ, evo, nakon tog perioda COVID-19 je konačno u poziciji organizirati veće skupove koji su izrazito važni za političke aktivnosti stranke i za koheziju članstva, simpatizera, svih onih koji su pridonijeli stranci, tako da počinjemo sa obilježavanjem 100. obljetnice rođenja predsjednika Tuđmana 14. svibnja. To će biti kroz tri događaja. Jedan znanstveno-stručni skup koji će biti u preporodnoj dvorani na Gornjem gradu. Zatim će biti jedan politički skup navečer u dvorani Lisinski u subotu također. I bit će izložba posvećena predsjedniku Tuđmanu u Klovićevim dvorima. Naravno da ćemo posjetiti i Veliko Trgovišće i rodnu kuću predsjednika Tuđmana. Nakon toga slijede pripreme kroz niz stranačkih tijela i središnji odbor u međuvremenu koje će podrazumijevati posjet kandidata za predsjednika Europske pučke stranke na kongresu u Rotterdamu koji je 31. svibnja i 1. lipnja. Doći će nam idući ponedjeljak ovdje Manfred Weber. Nakon toga ćemo imati središnji odbor i pripremiti se za sabor stranke koji će biti 11. lipnja u dvorani Lisinski. Taj će sabor imati nekoliko važnih točaka. Prvo, da se nakon 4 godine u tom formatu okupimo, što je izrazito važno. Drugo, dovršit ćemo izborne procese za ona stranačka tijela koja nismo mogli napraviti bez održavanja sabora i usvojit ćemo jednu programsku deklaraciju. Dakle, to je stranački plan i naravno onda i obljetnica HDZ-a 33. također u lipnju, tjedan dana nakon održavanja stranačkog sabora. Izvijestili smo i o aktivnostima koje se tiču cijena naftnih derivata. Ono što je važno od sutra, zbog svih ovih poremećaja koji su glavna tema, o ministar Filipović je sada na izvanrednom sastanku ministara energetike Europske unije, dakle prvi radni dan provodi sa svojim kolegama u Briselu, kako naći zajednički odgovor za ovaj rast cijene energenata. Od sutra će biti Eurosuper 95 s 12.37 na 12.63.
Eurodizel sa 13.04 na 13.28 i plavi dizel s 9.15 na 9.39. Također, govorili smo i o kriterijima koji su pred nama za uvođenje eura. Dakle, naš plan za uvođenje eura, kao i za Schengen, ostaju 1. siječnja 2023. Mi smo ispunili sve kriterije našeg akcijskog plana nakon ulaska u Europski tečajni mehanizam 2 i Bankovnu uniju. Očekujemo završne odluke na razini Europske unije i europodručja na temu eura u lipnju i u srpnju. Ovoga tjedna će biti i u drugom čitanju rasprava o našem zakonu o uvođenju eura kako bismo pravni okvir imali na vrijeme postavljen, a onda kreću one završne pripreme, dvostruko isticanje cijena, sve ono o čemu smo govorili, a na što ćemo posjetiti i u srijedu na sastanku Vijeća za uvođenje eura. Evo, to je u najkraćim crtama ono što je najbitnije i da želim zahvaliti županici Karlovačke županije Martini Furdek-Hajdin, čiji smo gosti bili u petak na obilježavanju Dana županije, koji je prošao zaista jako dobro i s te strane bogate su aktivnosti te županije, a vidjeli ste da smo otvorili jedan most koji su Hrvatske ceste za 53 milijuna kuna izgradile između Karlovca i Ozlja, a čime se uspostavio normalan teretni promet prema Sloveniji upravo na tom području, što je posebno važno za gospodarski razvoj tog i inače poduzetničkog kraja. Evo, to je otprilike sve. Izvolite. Ministar Banović je najavio zakonske izmjene o obrani, predsjednik isto vrijeme traži veće oblasti, zakonske izmjene da idu u smjeru većih oblasti. Hoćete li mu ispuniti tu želju ili će se ići u smanjivanje oblasti? Kome da ispunim želju? Banušiću. Pa dobro, ja mislim da je izmjena zakona obrane bila ovako i onako predviđena u zakonodavnom planu aktivnosti i vjerujem da će ministar Banožić predložiti najbolja rješenja o kojima ćemo raspraviti na sjednici vlade. Ako postoje neke nedoumice, dvojbe, praznine, nedorečenosti pa izbunjujuće odredbe, a njih očito ima, jer da je sve čisto i normalno, ne bismo onda imali ovakve situacije koje se sada događaju. Koliko se ja sjećam, ovaj i ovakav zakon kakav je sad na snazi je mijenjan upravo u vremenu 2013. dakle SDP-ove vlade. Pretpostavljam da su imali neku logiku u tim promjenama, sad valjda imaju neku drugu optiku. Smatrate li da je trebalo više oblasti staviti na ministarstvo u odnosu na predsjednika? Pa pojasnit ćemo sve. Mislim da je dobro da nema nedorečenosti, važno da se zna tko što radi. Ministarstvo ima svoje zadaće, svoje ovlasti, svoje odluke, svoje odgovornosti, ono će to i dalje raditi. Sve što je zbunjujuće, nedorečeno, što nas dovodi do voluntarizma ili pak isključivanja ministra obrane iz određenih aktivnosti će biti eliminirano. Predsjednik juče nastavio u istom ritmu nakon Okučana, dakle iz Varaždinske županije poručuje da će smatrati izdajnikom one koje bude glasao za predsjednik NATO-a, Švedska, Finska i uvjetuje to izmjenama izbornog zakona. Hoće li Hrvatska trpiti posljedice na međunarodnom planu zbog toga? Pa gledajte, ja već duže vremena ne pratim to u smislu da gledam televizijski što on govori, vidim kasnije te neke rezime, ali moram se osvrnuti na nekoliko teza s kojima je ponovno izašao u medije i očito ima neku strategiju perpetuiranja laži, pa da onda jedan veliki broj ljudi misli da ovo što on govori da je istina. Dakle, on već po ne znam koji put tvrdi da smo ja ili potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja ili neko iz vlade ili pak neko iz vodstva HDZ-a proglasili generale, osobito Antu Gotovinu udbaša. Dakle, to je jedna teza koju sada već konzistentno ponavlja, valjda po onoj tezi. 1000 puta izgovorena laž će postati istina. Dakle, ja prvo ne da to demantiram, nego sa indignacijom odbacujem. Odbacujem, naravno, to niko od nas nije rekao. Ako iko od vas negdje to zabilježio, u bilo kojem nastupu, bilo koga iz HDZ-a, da se to negdje može dokazati, da je to negdje snimljeno, da je to bilo u Saboru na aktualnom satu na pres konferenciji, ja bih volio vidjeti tu izjavu. Ja pouzdano znam da nitko tako nešto nije niti kamo li izgovorio, niti mislio, niti je to između redaka moglo biti pročitano, ali to je nešto što on kao patološki lažov, a to jedino može neko ko je patološki lažov, ili izrazito perfidan i zlonamjeran, stalno ponavljati. Dakle, argumentima otkloniti laž. Prema tome, to je prva stvar. Druga stvar je što se tiče te teme blokade, ako ja dobro shvaćam,
njegove ideje da se blokiraju Finska i Švedska u njihovim ambicijama da postanu članice NATO. Ajmo malo tu rasvijetliti cijelu situaciju, prvo oko uloge pojedinih od nas glede zaštite prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, pa i politike prema NATO-u, prema Rusiji i prema Ukrajini. Mislim da ovo zahtjeva malo širu elaboraciju da shvatimo u biti o čemu se ovdje radi. Dakle, prvo, on već mjesecima zastupa proruske stavove u hrvatskom javnom prostoru. To je više nego jasno, to je bilo nekoliko puta kazano, dok uopće nisu još Švedska i Finska došle u situaciju da govore o tome da imaju ambiciju, vjerojatno i straha za vlastitu sigurnost, žele doći pod kišobran članka 5 kolektivne sigurnosti Washingtonskog ugovora kojim je osnovan 49. godine Sjevernoatlantski savez i na taj način da ojačaju svoju sigurnost gledajući što se u njihovoj blizini događa s Ukrajinom. Pretpostavljam da jedna Finska, jedna Švedska, koje su dugo godina bile neutralne zemlje, vodile su takvu politiku u promijenjenim globalnim sigurnosnim okolnostima gdje Rusija brutalno krši međunarodno pravo, sve vrijednosti međunarodnog poretka, arhitekturu sigurnosnu u Europi koju imamo, koju globalno imamo, žele kao države dovesti sebe u poziciju da budu sigurnije. Hrvatska je članica NATO. Nisam siguran da bi nam se dogodilo od 1991. pa do 1995. ili 1996. kad je službeno završio Domovinski rat u dokumentima Sabora, je li tako Ilija? Da bi nam se dogodilo isto da smo bili članica NATO. Ja mislim da ne bi. Dakle, logika Finske i Švedske je po meni njihova logika, očito je s nekim razlogom, očito kreiraju dovoljnu političku atmosferu. Ja koliko pratim, njihove političke stranke sad imaju svoje interne sastanke, konvencije, što su već, gdje donose odluke u tom smjeru i to je put kojim će oni ići. Kad će to točno biti, za koliko tjedana će aplicirati, za koliko tjedana će na to odgovoriti, na kojoj će se razini donositi odluke, to je sada stvar tehnika. Ali nisam primijetio da je osim njega bilo ko u članstvu NATO-a ili pak u članstvu Europske unije izgovorio da je protiv članstva Švedske i Finske u NATO-u, odnosno uopće protiv širenja NATO-a. Dakle, to je jedna specifičnost koju mi ovdje još nismo za sada nigdje čuli. Zašto je to bitno? Bitno je jer takav stav protiv proširenja NATO-a je proruski stav. To je stav s kojim jedino može biti zadovoljan neko ko zastupa ruska stajališta, a koja očito on u odnosu na ovo što govore svi ostali u NATO i Europskoj uniji jedini izgovara. I to je za hrvatsku javnost važno. Dakle, to su proruski stavovi da o kritikama i ocjenama Ukrajine i ne govorim. Ili ignoriranju zločina koji su se tamo dogodili. Dakle, to je za nas sve skupa štetno u vanjsko-političkom smislu. Mi tu sigurno trpimo štetu. E sada, dolazimo do, pa ne znam je li to neka identitetska kriza ili identitetska transformacija. Dakle, on je, ako se dobro sjećate, odlazio tada kao čelnik SDP-a u izborne kampanje svom prijatelju Željku Komšiću u Sarajevu, u crvenim šuškavcima, držao grlate, emotivne govore podržavajući Komšića. Mislim da se toga svi sjećamo, a recimo to je provjerljivo. Dakle, za razliku od toga da sam ja ili neko, ili Tomo Medved, ne daj Bože, ili bilo ko iz HDZ-a rekao da je Gotovina udbaš, to se ne može provjeriti nigdje i dokazati jer niko nije rekao. Ovo da je on odlazio Komšiću u kampanju, i to ne koliko ja znam prvi, nego drugi put. Dakle, već jednom kad je izbor tadašnjeg SDP-a Bosne i Hercegovine onemogućio izbornim inženjerikom Hrvatima da biraju svoga legitimnog člana predsjedništva, to je neko za koga glasa većina Hrvata. Za Komšića, kao što je bilo zadnji put, sjetit ćete se, 227.000 ljudi je glasalo za Komšića, 205.000 za Džaferovića, a 155.000 za Čovića, za članove predsjedništva. Dakle, ne samo da je inženjering bio takav da je Komšić recimo dobio više od Čovića, što inženjeringom nije problem. On je toliko snažan bio da je dobio više od Džaferovića. Dakle, zamislite apsurda, na teritoriju federacije gdje je odnos brojčanih Hrvata i Bošnjaka, ne znam, 450.000 naspram 1.700.000 otprilike, Komšić kao Hrvat dobije više članova od glasova nego bošnjački član. To je nemoguće. Nema te statistike koja bi to
pokazala kao moguće. Znači, on je dobio glasove nekih ljudi koji nisu nužno Hrvati, oni jesu državljani Bosne i Hercegovine, po postojećem izbornom sustavu koji je loš, mi to govorimo godinama, zalažemo se za to da se taj izborni sustav promijeni, jer smatramo da ne valja, da je zadržavanje statusa quo loše, ne samo za položaj Hrvata, nego je loše za funkcioniranje Bosne i Hercegovine, loše za međusobno povjerenje. Za razliku od nas, koji na tome radimo kontinuirano, konzistentno, sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini, razgovaramo s Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, razgovaramo sa partnerima u međunarodnoj zajednici na jedan artikuliran, argumentiran način, nakon dugo godina stavimo konstitutivne narode u tekst strateškog kompasa, održimo raspravu samo o Bosni i Hercegovini na Europskom vijeću, dobijemo zaključke koji nisu bili nikad bolji za interese Hrvata, pozovemo najveću razinu Europske unije da se angažira, međutim vidimo jednu jasnu opstrukciju bošnjačkih političkih stranaka koji u biti žele da vrijeme prođe i da se dogovor ne postigne. Mi smo s time više nezadovoljni nego on. Mi smo s time više nezadovoljni nego njegovi jataci iz Mosta, koji su, samo to molim vas isto zabilježiti jer je to provjerljivo, koji sada izmišljaju neke stvari, mi smo obećali promjenu, ne možemo ništa obećati jer da bi se zakon promijenio, taj zakon mora proći kroz parlament Bosne i Hercegovine. Mora ga donijeti ljudi koji su tamo izabrani. Ne možemo mi iz Hrvatske donijeti zakon, niti ga može donijeti neko ko nije u Bosni i Hercegovini. Ali pazite, on se povezuje sa Mostovcima, čiji zastupnik Troskot prije 10 dana, ili manje čak, 9-8 dana, u Hrvatskom saboru na temi, čini mi se da je bila rasprava o rezultatima Europskog vijeća, kada se javio kolega, Barbarić ili... Jel se Barbarić? Javio se, dakle, zastupnik HDZ-a, koji je iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, izabran na listi za Hrvate izvan Hrvatske, onda ti isti Mostovci, veliki dušebrižnici, traže povredu poslovnika, naravno neopravdano, smetaju predsjednika Hrvatskog sabora i raspravu koja nema veze s tim, i pazite što kažu, Mostovac u saboru, kaže, ko su ti ljudi? Ove mi nikad nismo vidjeli. Znači, neko ko navodno želi pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a to on s Mostovcima navodno želi, on kaže ko su ti ljudi, a to su zastupnici Hrvata iz Bosne i Hercegovine u Hrvatskom saboru. Zašto vam to govorim? Govorim o licemjerstvu koje je kontinuirano na sceni, koje nam pokazuje da je jedini cilj ovdje raditi štetu vladi i štetu HDZ-u i na kraju štetu Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je poanta i siguran sam da će javnost s vremenom jako dobro razumjeti kako je ta situacija nešto što je perfidno orkestrirano, ne bi li se naštetilo vladi, ali ne može se naštetiti vladi, može se samo naštetiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini. A ovim epitetima i ostalom repertuaru, to je katastrofa. To je nešto što je snizilo političku kulturu, mi smo se nešto navikli, koliko se ko zgraža ili ne zgraža, ne znam, ali ono što je jako važno, ja garantiram da ovo sve što on izgovara, izgovara neko sa našeg političkog spektra, ne bi imao ovakav tretman u javnosti. Predsjednikov savjetnik, gospodin Lozančić, danas je na Promoslavom Mosta na pitanje koliko daleko ste bili u tome spremni ići, dakle, u toj inicijativi za sprečavanje ulaska Finske i Švedske u NATO ako ne dođe do dogovora oko izbornog zakona, rekao poprilično daleko, ali nije definirao što dalje. No očito namjeravaju na neki način ići dalje, to je sasvim jasno iz onoga što je on izgovorio. Možemo li dakle očekivati da će ta inicijativa ipak izići šire na međunarodno područje i da će to uskoro biti u svim svjetskim medijima, kako je Hrvatska među zemljama koje pokušavaju, koji se pridružuju onim zemljama koji imaju razumijevanja za Rusiju, govore protiv Ukrajine, protiv su širenja NATO-a, smatraju da je širenje NATO-a napad na Rusiju. To, svi ti ljudi dobivaju svoje informacije od veleposlanstava ovdje i oni koji prenesu naše medije znaju o čemu se radi. Pa znaju oni na koga ovdje mogu računati da je normalan, na koga manje. Činjenica je dakle da je predsjednik Republike, baš predsjednik Hrvatske, prije ovoga govorio protiv širenja NATO-a, rekao kako će on napraviti sve da se to onemogući, a tada nije spominjao BiH.
Pa to sam ja malo prije rekao, ja se slažem, ne znam da li ste me čuli, dakle on je govorio protiv širenja NATO-a prije nego što su Finska i Švedska iskazale želju da uđu u NATO i koje sada bi trebale biti spriječene, pazite, nije on rekao ja ću blokirati. On je postavio tezu perfidnu još gore, da će on, pazite ovo, prozvat saborske zastupnike da su izdajnici i da je Sabor taj koji treba blokirati. Znači on hoće reći trebalo bi blokirati, ali ne on, nek to blokira HDZ. Vidite tu perfidnu situaciju, ali moramo malo te velike doktore međunarodnih odnosa koji se okupljaju na raznim skupovima ipak malo razotkriti. Imali smo situacija kada su neke države blokirale neku drugu zemlju. Slovenija jedno vrijeme blokirala Hrvatsku. Nije na samo Slovenija blokirala u pregovorima, bilo je tu i drugih, ali ne iz bilateralnih razloga, nego iz razloga, recimo, suradnje sa Haškim sudom. Grčka jedno vrijeme blokirala Makedoniju. Bugarska sada blokira Makedoniju. Ali blokira te zemlje, ne blokira neke treće. Dakle, ovo što se ovdje nastoji, jedan pokušaj da se njegovom inicijativom, za koju on želi prebaciti na Sabor, to jest na parlamentarnu većinu, ne blokira Bosna i Hercegovina. Ako je ona problem, a dijelom očito je, onda treba blokirati koga? Finsku i Švedsku. Da bi se nagnalo valjda koga? Amerikance, Njemce, Francuze i ostale da to poprave. Dakle, to je stvar različite metodologije. Ovo je metodologija koja Hrvatsku objektivno stavlja u kut. Metodologija koju mi koristimo je argumenata, dijaloga, razgovora i pojašnjavanja pozicije podređene Hrvata u Bosni i Hercegovini koja, nažalost, ne traje od jučer. Ona traje 20 godina. A najeklatantniji primjeri su, naravno, izbori za člana predsjedništva, ali može biti još i loša situacija sa izborom predstavnika u domove naroda. Prema tome, mi smo od njega zabrinuti, angažiraniji i konzistentniji u zaštiti prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. On ih se, nakon što je bio jaran Komšićev, jedan put sad sjetio, ali na način, on bi blokirao, ali ne bi on, nego nek to radi parlamentarna većina, i ako ne budu, bit će izdajnici. Dakle, to ne da nije viđeno, ne da nema nikakve veze sa ulogom predsjednika po našem Ustavu, onda je važno da to razumijemo, da je to jedna politička igra koja ima za cilj destabilizirati instituciju u Hrvatskoj, destabilizirati vladu i naštetiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je ključ. Eto. On zloupotrebljava Hrvate u BiH. Da budem sasvim precizan onome što se radi. Dakle, ovo je zloupotreba Hrvata u Bosni i Hercegovini na način kako on to radi. To je ključ. A možda ima želju da ni Hrvatska ne ostvari neke svoje strateške ciljeve. Može i to biti. Da. Na samitu u Madridu će biti Kopale sam na svijetu? Ne znam kako će biti. Najdugovječniji ste premijer. Čemu, kad se sjetite ovih 5,5 godina, gotovo 6 godina, što je moglo bolje? Jedna stvar da mogla bolje i jedna stvar na koju ste posebno. Bez ikakve dileme, obnova. Dakle, to sam ja rekao ministru Paladini, rekao sam svim članovima vlade, nismo mi sad baš planirali dva potresa i to takve snage, koji su pogodili centar Zagreba, što stvar čini kompliciranjem, koji su pogodili Petrinju i druge gradove na Banovini. Ako ima jedna slaba točka, ja to kažem svima, dakle, ok, dobili smo puno sredstava, produljili smo ih maksimalno koliko smo mogli sad, treba i u svi resori, ne samo Paladina, nego i svi ovi drugi koji su u to uključeni, se maksimalno angažirati, ubrzati proces obnove, jer je to tema koju moramo napraviti i napraviti je, nažalost, sada u još kompliciranijim uvjetima. Dakle, ova brutalna ruska agresija, ponavljam, bez obzira na ove proruske stavove Karijesa, je dovela do razaranja Ukrajine, velikog broja smrti, 12 miliona ljudi više nije u svojim kućama, 5 miliona ljudi je izvan Ukrajine. Rastu cijene energenata, rastu cijene sirovina, rastu cijene hrane, rastu cijene građevinskog materijala, imate inflacijski pritisak. Dakle, sve se to zbilo u ova 2 mjeseca. Sad moramo i obnovu kroz tu optiku rješavati. To je što se tiče onoga što je moglo biti bolje. A pozitivno, gledajte, mi smo na 5,5 godina do sada, još 2 godine i nekoliko mjeseci ovoga mandata, imamo još puno toga za napraviti. Mislim da svi kad krenu s ambicijom da nešto popravljaju. I to smo, ja mislim, činili dobro u svim sektorima.
A da smo baš planirali 4,5 milijarde kuna za propala jamstva neizgrađenih brodova u brodogradnji, da smo planirali propast Agrokora nama pred očima praktički u, čini mi se, trećem ili četvrtom mjesecu mandata, koji smo spriječili bez troška za hrvatski proračun, održali radna mjesta, kompaniju, odnosno sve njene sastavnice, omogućili da dobavljači ostanu na nogama, da OPG-ovi dobiju sredstva, da završimo jedan transformativni proces hrvatskog gospodarstva. Nakon toga se susreli s najvećom pandemijom u 100 godina, bez cjepiva, epidemiološke mjere, pad BDP-a 7,4%, kompletno poremećeni poslovi radni, poslovi obrazovni, poslovi prometni, sve što imalo veze, da ne govorimo o prenapregnutom zdravstvu. Onda smo mi u tim okolnostima nabavili dovoljno cjepiva, osigurali da zdravstveni sustav izdrži, nabavili zaštitnu opremu kad je bilo na vrijeme, osigurali jako brzi agilan povratak hrvatske ekonomije sa rastom od 10,2%, drugi najveći u EU 2021. Ostali čvrsti, stabilni kroz EU iduće generacije i budući višegodišnji financijski okvir, pribavili 25 milijardi eura kao financijske poluge za ovo desetljeće, donijeli nacionalnu razvojnu strategiju, završili Pelješki most koji će biti otvoren za koji mjesec, kupili više namjenske borbene avione za koje sam by the way čuo jučer, jel, da je to nešto bez veze, to ne treba ništa. Ste to primijetili? Rekao, dakle, nešto što nam ne treba, da su pjeve za pokazivanje loši za rad. Avioni beskorisni da bi odmah, da nisu zapravo upotrebljivi u ratu. Točno. Sigurno je da su francuski Rafali neupotrebljivi, zato oni zajedno sa američkim F-35 ili F-22 ili ne znam 18 ili već koji jesu, lete non stop na zemljama koje su prva linija iznad Ukrajine, kako bi tamo bili nepotrebni. Jel? Dakle, ono što je ovdje ključ, mi smo ojačali hrvatsku vojsku, ojačali hrvatsku policiju, riješili sve praznine i sve nepravde koje se tiču zakonskog okvira za hrvatske branitelje, osigurali rast plaća, minimalne plaće, prosječne plaće, napravili ogromne iskorake u korištenju europskih sredstava, napravili reformu pravosuđa u nizu segmenata, trebamo nastaviti sa borbom protiv korupcije, pomogli onima koji su najugroženiji, socijalno ugroženima, brinemo umirovljenicima, gospodarstvu, kućanstvima zbog rasta cijene energenata, poljoprivrednicima, ribarima. Trudimo se činiti sve što možemo da ljudima bude bolje. Da li je to prema svačijem ukusu dovoljno? Vjerojatno nije, ali ćemo se truditi provesti naš program i raditi za boljitak hrvatskih građana. Ja mislim da je Hrvatska danas bolja zemlja nego što je bila. Kako je zdravstveno stanje ministra Medveda? Ministar Medved je bolje, kako se ne bi čuli. On je, ja ne znam da su negdje objavili šta se njemu dogodilo ili nije, nisu pustili nešto. Dobro. Tomo je dobio rotavirus i završio na infektivnoj klinici i sad se jako dobro osjeća, oporavlja se, ima visoku temperaturu. Vjerujem da će biti jako dobro već za 1-2 dana. No što će se pardon, predsjednik Republike ipak ne odluči prepustiti to Saboru, nego napravi skandal na samitu u Madridu, kako će to utjecati na pogled cijelog svijeta na Hrvatsku u tom trenutku? To će se odraziti i na vas i na sve nas. Pa vidjet ćemo to, imamo još do tada jako puno. Meni je samo žao da on eto zloupotrebljava Hrvate u Bosni i Hercegovini, oni postaju smokvin list da bi on promovirao proruske stavove. To je bit svega ovog. To je još gore. Jeste li na predsjedništvu razgovarali o Županu Dekaniću? Ne, nismo. Pa nismo zato što to nije bila tema. Bilo logično da se konačno upoznate. Svi danas koje smo pitali, govore ne znamo, nismo upoznati, bavili smo se protokom. Pa ne, pa nismo, zato što prije svega ja sam o tome razgovarao sa županijskim predsjednikom, a to je ministar Banožić, kojeg sam zamolio da vidi o čemu se radi. On mi je prenio sve ono što je ovako i onako poznato u javnosti, a drugih informacija u ovom trenutku osim tih nema. Juče na današnjih godina, otkako je predsjednik Republike prvi put upotrebio to što on smatra da je njegovo pravo izravno zapovjedanje vojnicima, kad im je zapovjedio da odu zajedno s njim sa obljetnice u Okučanima. Na koncu je to ponovio još jako mnogo puta.
zapovjedavši izravno vojnicima, časnicima glavnog stožera, vi ste osobno i ministar Banožić nekoliko puta odgovorio da on nema na to pravo prema ustavnopravnom okviru. Zašto ništa niste napravili da to onemogućite, da smanjite broj incidenata koji je nastao u međuvremenu? Pa rekao sam vam da će ministar Banožić predložiti izmjene Zakona o obrani i vjerujem da će s tim izmjenama on regulirati temu. Ono što je jasno... Znači da ćete to onemogućiti? Dakle, on zlorabi jednostavno ovlasti koje ima sukladno ustavu, načinom prosti, na koji se postavlja prema Hrvatskoj vojsci, prema načelniku glavnog stožera. To je jedno privatiziranje Hrvatske vojske i rađenje problema tamo gdje ga ne bi trebalo biti, a pogotovo je to zabrinjavajuće kad to govori neko ko je po našem ustavu i vrhovni zapovjednik, dakle zastupa proruske stavove, zloupotrebljava Hrvate u Bosni i Hercegovini, ne uvažava ministra obrane, kreira jedan kaos i probleme u onome gdje ima neku mogućnost doprinosa. Dakle, umjesto da taj doprinos bude konstruktivan, on je zakonski uveo konfuziju izmjenama koje su napravili 2013. a sada u praksi čini sve suprotno od onoga što je htio kada je bio premijer. Dakle, tu je jedna ogromna nekonzistentnost po svim pitanjima. Dakle, tu su po svim pitanjima nekonzistentnosti koje su jako zabrinjavajuće. Evo, čuli smo izjavu premijera Andreja Plenkovića, vrlo iscrpno izvješće nakon sjednice vrha HDZ-a. Govorio je o svemu bitnom, osvrnuo se i na odnos s predsjednikom Republike, naravno njegove najave da će blokirati pristup Finske i Švedske NATO-u na samitu u Madridu, ali i da bi to poslije trebao učiniti Hrvatski sabor. Kaže Plenković, samo neka to učini, mi ovdje nećemo činiti ništa po tom pitanju i svi znaju koja je naša vjerodostojna politika. Osvrnuo se i na svoje vladanje. Kao što znamo, u petak pretekao je za jedan radni dan do tada Ivu Sanadera, koji je najdulje bio na tronu. Plenković zabilježio tada 2019 radnih dana, a Sanader 2018 s četvrtkom. To bi bio onaj dan kad je podnio ostavku 1.7.2009. godine, priznao premijer kao slabu točku u tom svom vladanju. Obnovu, kaže, nije zadovoljan i treba napraviti puno više. Interesantno, i dalje ne smatra slabom točkom ono što se dogodilo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje je župan uhvaćen u automobilu i napuhao promili 44. Ispostavilo se da ga je vozio netko drugi u službenom automobilu. Međutim, novinari i kolege s RTL-a otkrili su svjedočanstva ljudi koji kažu da je vozio on i da je sve pokušao zataškati. Došla je unutarnja kontrola MUP-a, pa sad čujemo od Davora Božinovića da je cijeli slučaj predan USKOK-u. Ponovno u društvu stranačkih kolega. Nakon što ih je danima izbjegavao, župan Damir Dekanić vratio se protokolima, jer tamo nesreća u kojoj je sudjelovao nije tema, kao ni to da on govori jedno, a svjedoci sasvim drugo. Ne, ostavka nije na stolu. Ako će HDZ tražiti? Rekao sam, ako do toga dođe, tada ćemo o tome razgovarati. Župan za sad o tome očito ne mora razmišljati, jer uvjerljivo ili ne, HDZ-opci tvrde da iako su zajedno bili na istom događaju u Borovu, nisu imali vremena čak ni za kratak razgovor o incidentu o kojem inače danima bruji cijela Slavonija. Pa nismo imali priliku o tome razgovarati. Danas smo razgovarali o ovom događaju oko kojeg smo se okupili. Mario Banožić, šef Vukovarsko-srijemskog HDZ-a, ovoga vikenda je najavio da će popričati s Dekanićem o izjavama svjedoka, ali nikako da nađe vremena. Svi su ovaj dani u pravilu od kad sam ja ovdje podređeni protokolarnim stvarima, nismo imali prilike razgovarati o ovome. Prije oko dva tjedna usred noći u Cerni službeni automobil županije sletio je s ceste i udario parkirani automobil. Župan je danima šutio, a onda priopćio da nije vozio on, nego 37-godišnjak kojem je predao volan jer je ranije popio. Isto je tvrdila i lokalna policija. No onda RTL objavio izjave svjedoka koji kažu vozio je sam, pijan, izašao iz automobila i molio da ne zovu policiju. Tvrdite li da oni lažu? Gledajte, ja uopće nisam gledao što su izjavljivali ljudi, jer ne želim da mi to pomuti moje razmišljanje. Dakle, izjavili su što su izjavili, vrijeme će pokazati i vjerojatno će odgovarati svi oni koji su dali neke izmišljene iskaze. Nakon svega u Vukovarsko-srijemsku policiju došla je ekipa unutarnje kontrole. Nadzor je u završnoj fazi, no sve je preuzeo USKOK. Izvidi koji se vode
od strane USKOK-a su tajni i ja i kad bih htio ne bi mogao znati na čemu rade i dokle su došli. Moramo vjerovati u sustav policije. Ako postoje određeni svjedoci, ako postoje određene stvari, oni su prije svega trebaju biti u policiji, u policijskim zapisnicima i razgovorima, a ne u medijima i na taj način očekujem da se vodi dalje istraga. Župan pak smatra da mu se smješta. Možda bi se na to požalio i stranačkim kolegama da su naravno imali vremena razgovarati. Pa ja imam određene sumnje koje ću, obzirom da neki u medijima izlaze sa informacijama kako imaju neke podatke koje sasvim sigurno ne bi mogli trebali imati, kada dođe vrijeme ja ću to jasno reći. Pa evo, dobivale ste njihove izjave, ne bi spominjao radio reklamu nikome od njih, ali apsolutno je jasno o kome se radi. Ovu optužbu Domovinski je pokret doživio kao dodatno županovo zaplitanje. Zapravo je svima jasno što se tu dogodilo, s obzirom i na stil života koji je gospodin Dekanić i u prošlosti upražnjavao, incidente koje je stvarao za volanom, a kad je alkohol u pitanju. Apsolutno mi je nesuvislo da optužuje bilo koga, pa tako i Domovinski pokret, ali bilo koga da mu sad nešto smiješta. Vjeruje li županu ili svjedocima, Andrej Plenković do sad nije otkrio. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1 u nastavku emisije još donosimo. Novi šok za stanovnike Banovine s crvenim naljepnicama. Dobili račune za struju veće od 10.000 kuna koje neki iz straha i plate. HEP kaže sve će biti u redu umjesto da odmah otpiše dugove. Mi smo od potresa do danas plaćali račune. Iako su dolazile ono otpisano, ali ja se bojim. Grupa od više od 100 civila koja je jučer napustila Čeličanu Azovstalju Mariupolju stigla je u privremene kampove u Zaporižje i Donbas. Evakuacija preostalih civila ipak kasni i za sada nije poznato što je razlog blokade konvoja. U kompleksu Čeličane i dalje je zarobljeno više stotina ljudi. U organizaciji Međunarodnog crvenog križa i u pratnji ruskih vojnika prva grupa od 100 starih žena i djece stigli su u selo Bezimene, gdje je podignut privremeni kamp za njihov prihvat. Prišli soldati. Vojnici su došli i poveli prvih 11 ljudi, onih koji su bili teško bolesni, imali astmu ili im je bio potreban inzulin i nas troje nasumično. Tamo je ostalo više od 40 ljudi, uključujući i malu djecu. Jelena svjedoči o nemogućim uvjetima u kojima su živjeli 2 mjeseca. Čini je mjeseca da postimo ili... Mjesec danas smo jeli nas preko 40, samo 6 konzervi. Skuhali smo 2 kante juhe i to je bilo to. Ruska vojska kaže 126 ljudi napustilo je Mariupolju sigurnim konvojima tijekom subote i nedjelje. Njih 57 je odlučilo da ode u oblasti pod kontrolom separatista, dok su ostali odlučili otići u dijelove pod kontrolom Ukrajine. Žilje podvale. 27. fevralja. Živjeli smo u podrumu od 27. veljače. Nismo izlazili jer je naša kuća u neposrednoj blizini Azovstalja. Svo vrijeme bili smo granatirani, a onda su počeli i zračni udari. Naša kuća je potpuno uništena. Nakon rijetkog perioda zatišja koje je omogućilo evakuaciju ljudi iz Čeličane Azovstal, tvornica se ponovno našla pod vatrom. Ukrajinski zapovjednik kaže, noć je bila turbulentna. Savjetnik gradonačelnika Mariupolja rekao je da je počela opća evakuacija stanovnika grada, ali da ide polako. Evakuacija je u procesu. Generalno danas evakuacija je još uvijek u tijeku. Svaki proces evakuacije, kada je jedna strana ruska, nikada nije lak, jer prvo ruska strana stalno mijenja zahtjeve, a drugo nikada ne ispunjava obećanje. Ruske snage vrše intenzivan pritisak na frontu prema Lugansku, najistočnijoj regiji Ukrajine, u okviru svoje obnovljene ofanzive. Na udaru je pravac prema Slavjansku, važnom gradu u regiji Donjecka. Ukrajinski dron uništio je 2 ruska patrolna broda u Crnom moru, tvrde u Kijevu. 2 ruska čamca klase Raptor uništena su danas u zoru u blizini otoka Zmija, rekao je načelnik generalštaba Valeri Zalužni. Došlo je i do velike eksplozije u blizini aerodroma pod kontrolom ruskih snaga na jugu zemlje, javlja CNN. Pogođeno je ranije i skladište žita, a 2 eksplozije odjeknule su jutros u Belgorodu, regiji na jugu Rusije koja graniči s Ukrajinom.
A Izrael je osudio izjavu ruskog ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova, koji je sugerirao da je Adolf Hitler imao židovske korijene. Cilj takvih laži je optužiti židove za neke od najgroznijih zločina u povijesti koji su počinjeni nad njima, priopćio izraelski premijer Naftali Bennett. Izraelski ministar vanjskih poslova Jair Lapid zatražio ispriku od Lavrova i pozvao ruskog veleposlanika na razgovor. Ruski šef diplomacije kontroverznu izjavu dao jučer za talijansku televiziju. Izraelski ministar rekao je da je tvrdnja da je Hitler bio židovskog porijekla kao da se kaže da su židovi počinili zločine same nad sobom. Optužbu da su židovi antisemiti prozvao je najnižom razinom rasizma. Očekuje se da će Finska donijeti odluku o podnošenju zahtjeva za članstvo u NATO-u 12. svibnja, objavili su finski mediji pozivajući se na izvore u vladi. Prvo bi finski predsjednik trebao odobriti ulazak u Sjevernoatlantski savez, a nakon toga će parlamentarne skupine odobriti podnošenje zahtjeva za članstvo. Prema finskom ustavu, predsjednik vodi vanjsku i sigurnosnu politiku u suradnji s vladom. Rusija s kojom Finska dijeli granicu od 1300 km i povijest sukoba prije 1945. upozorila je da će rasporediti nuklearno oružje i hipersonične projektile u Kaliningradu, ako se Finska i Švedska odluče pridružiti NATO-u. Ministri energetike zemalja EU sastali su se na izvanrednom sastanku u Briselu jer je Rusija prošlog tjedna prestala isporučivati plin Poljskoj i Bugarskoj, te prijeti kako će to napraviti i ostalim zemljama koje odbiju plaćati ruski plin u rubljima. Poljska i Bugarska kažu da su već imale planove za prestanak korištenja ruskog plina te se mogu nositi s prekidom isporuke, ali Europom se sad širi strah da bi druge zemlje Unije, uključujući Njemačku, mogle biti sljedeće. Sve to prijeti i ujedinjenom nastupu EU protiv Rusije s obzirom da se sve članice ne slažu o tome što je najbolje poduzeti. Mađarska se primjerice i dalje protivi zabrani. EU bi ipak trebala najaviti zabranu uvoza ruske nafte u sklopu novog paketa sankcija. Europska komisija bi mogla poštedjeti Mađarsku i Slovačku embarga ili dopustiti odgodu u ionako postupnom procesu. Premijeru je na spomenutom sastanku imao i ministar gospodarstva i održivog razvoja Davor Filipović. Na sastanku vijeća ministara razgovarat ćemo o energetskoj situaciji u EU kroz optiku ruske agresije na Ukrajinu. U tom kontekstu može se vidjeti koliko je izgradnja LNG-a kao strateškog projekta Vlade Republike Hrvatske bila važna, jer tako možemo osigurati opskrbu plinom. A visoke cijene i velika neizvjesnost zahtjeva zajednički odgovor EU. A Davor Štern, stručnjak za energetiku u N1 studiju, uživo komentirao je moguće posljedice odluči li Rusija obustaviti isporuku plina i nafte Europi. Te sankcije nisu u stvari sankcije jer otvaraju svaku mogućnost da se Rusima pregovara, razgovara na svoj način. Evo vidimo da Njemačka i Austrija isto tako dalje povlače plin. A osim toga još jedna stvar pada u oči. Kroz cijelo to vrijeme, dok se govori o sankcijama, kroz Ukrajinu teče ruska nafta i ruski plin. Kroz Ukrajinu. Znači, sama Ukrajina se snabdijeva njihovom naftom i njihovom plinom. Ne znam da li se ona snabdijeva, ali prolazi kroz nju i ona dobiva novac od tog tranzita. Tako da je to sve skupa jedna, ja bih rekao, jedna nedovoljno odrađena priča sa strane prvenstveno Ujedinjenih naroda, onda Evropske unije, i sad se nalazimo pred dilemom šta će napraviti današnji skup u Evropskoj uniji, gdje je još dozvoljeno prema pravilima Evropske unije da pojedina zemlja stavi veto na odluke, i baš me zanima kako će to danas izgledati. Loše vijesti za vozače da od ponoći ponovno poskupljuje gorivo donio je sam premijer Plenković nakon sjednice vrha HDZ-a. Objavio je kako će Eurosuper koštati 12,63 lipe, to je 26 lipa više nego do sada, a Eurodizel 13,28 lipa, što je 24 lipe više nego do sada. I onda neslužbeno javlja portal cijene goriva Info, očekuje se poskupljenje na način da će spremnik od 50 litara benzina poskupiti 13 kuna, a prosječni spremnik dizela mogao bi poskupiti 12 kuna, dok prosječni spremnik ovoga plina, autoplina, mogao bi biti jeftiniji 0,5 kuna, navodi portal. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije još pogledajte. U Riječkom parlamentu pao kvorum zbog još 3 milijuna kuna za Titov brod Galeb. Akcija mladih traži novac za obnovu HNK. Što se sve moglo napraviti za potrošene desetke milijuna kuna? Od potresa na Banovini vlada je nekoliko puta produljivala odluku prema kojoj svi s crvenim ili žutim naljepnicama, koji su korisnici socijalnih usluga, ne moraju plaćati električnu energiju.
No, u stvarnosti to ne funkcionira najbolje. S jedne strane prisutan je strah kod ljudi da će biti ovršeni, a s druge strane HEP se ne trudi na račune staviti oznaku otpisano. Čak ni onda kada ljudi po nekoliko puta istom tom HEP-u pokušaju dokazati da imaju pravo na otpis računa za struju. Ne treba biti inženjer da se vidi kako Gojkova kuća može imati samo crvenu naljepnicu. Zbog toga ima pravo na otpis računa za struju. Sad sam zadnji dobio 700 i neku kunu rata i 3000 i nešto kuna imam nedoplate. Mislim, a ne piše ništa da je otpisano ili nije. Ljuba je također ostala bez kuće. Račune je, iako ne mora, nastavila plaćati. Mi smo od potresa do danas plaćali račune. Iako su dolazile ono otpisano, ali ja se bojim. I onda svaki put smo plaćali. I unatoč tome? Dobili smo 6000 nadoplate i 980 kuna ratu. No na novom računu čak ne piše otpisano. Osjećala sam se da to moram platiti. Da je to dužnost da se plati, jer nema otpisano, znači ako nema otpisano moraš platiti. Ali ništa se nije promijenilo, niti ste se vi vratili u kuću, niti išta. Nema kuće, još stoji, neće da sruše. U pokušaju objašnjavanja HEP-u da ljude plaše računi bez pojašnjenja i bez oznake otpisano, uključio se i grad Glina. Mi smo izdavali potvrde iz našeg sustava o vrsti naljepnice i ljudi su, čak smo i slali mailove prema HEP-u ime ljudi. Šta se točno dogodilo, to bi trebali oni tvrditi, odnosno vidjeti gdje je nastala ta greška. Iz HEP-a nisu htjeli stati pred našu kameru. U pisanom odgovoru umiruju ljude. Kupcima koji imaju pravo na otpis potraživanja, računi se u skladu sa zakonskim propisima moraju izdavati, iako će biti otpisani. Na takvim računima HEP Elektre treba stajati oznaka otpisano. Ako te oznake nema, a kupac zadovoljava kriterije i zaključaka Vlade, za realizaciju prava kupac se treba obratiti nadležnom distribucijskom području HEP ODS-a Elektri Sisak. I obraćali su se nekoliko puta. Pa ja mislim da je ovo sad treći put, treći ili četvrti put. Malo je moraš ići ili dolje u opštinu, u kontejner, ne znam koji je, jedan, najprije jedan, pa onda valjda u šest, nemam pojma koji je, i onda to on šalje u Sisak. Ne razumijem kako nismo u sustavu nekakvom da se može vidjeti kad on pogleda u kompjuter da vidi da plaćam ili ne plaćam. Zapitao se to i predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac. Moja poruka odavde jeste da ljude podsjetim da to ne trebaju plaćati, a HEP pozivam da požuri sa uklanjanjem tih računa i tretiranjem toga troška onako kakva je odluka Vlade. Žao mi je što ih je HEP uznemirio na ovaj način. To se nije smjelo dogoditi. Ta visoka potrošnja struje u kontejnerima nije bila iz obijesti, nego iz potrebe. U zimi je jako hladno. Ovo je plastika. To se ladi. A u ljeti je vrućo, plastika se zagrijava. Normalno da je prevruće, ne može biti unutra od vrućine, klima mora raditi. Eto, nemam gdje drugo. Za zavrzlamu s računima ima rješenja. Država samo ljudima treba obnoviti kuće. Zoran Pehar, N1, Glina. Počela je isplata povrata poreza i prireza na dohodak. Ove godine dobit će ga oni koji lani nisu iskoristili ukupni godišnji osobni odbitak od 48.000 kuna. Isto vrijedi za stjecatelje plaća, mirovina i drugog dohotka, uključujući autorske honorare. Pravo na povrat ima više od 663.500 obveznika u iznosu od 1.700.000.000 kuna, dok nešto više od 91.000 građana mora uplatiti razliku poreza u državni proračun u iznosu od 316.000.000 kuna. Zaposleni mlađi od 25 godina dobit će povrat cijelog iznosa poreza i prireza na dohodak koji su im poslodavci uplatili u prošloj godini, a na povrat u visini od 50% mogu računati oni od 26 do 30 godina. Godišnji obračun provodi se već neko vrijeme automatski, a obvezu podnošenja porezne prijave imaju samo građani koji se bave nekom poslovnom aktivnošću, samostalne profesije, obrtnici ili oni koji primaju neki dohodak iz inozemstva, bilo da je to mirovina, plaća, honorar ili slično. Na graničnim prijelazima za ulazak u Hrvatsku jučer više nema epidemioloških uvjeta. U zemlju se ulazi kao i prije pandemije. Idemo do graničnog prijelaza Bregana gdje nas čeka pomoćnik načelnika postaje granične policije Bregana. Dobar dan, dobro došli gospodine Burić. Evo, recite nam kako se to sada putuje od jučer ponovno preko granice.
Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo ga, od 1.5. nije donesena, odnosno produžena odluka o privremenoj zabrani i ograničenju kretanja preko graničnih prijelaza, te sada svi putnici koji ulaze u Republiku Hrvatsku i izlaze iz Republike Hrvatske ne trebaju ispunjavati nikakve epidemiološke mjere. Znači, do nekog vremena bila je odluka i za sve da imaju COVID potvrde, onda ona ukinuta za ove koji su državljani Europske unije. Sad je bila ostala samo za treće zemlje, a sad nema ni toga. Tako je. Do sada je bila, ukinuta je bila za državljane Europske unije i sve osobe koje dolaze iz područja Europske unije neposredno, a za državljane trećih zemalja, odnosno iz trećih zemalja, bila je ta odluka na snazi. Sa 1.5. ukinuto je i za državljane trećih zemalja, znači i oni mogu slobodno ulaziti u Republiku Hrvatsku. Dobro, to se tiče ulaska i izlaska iz Hrvatske. Koje su vaše informacije, što je još ostalo po drugim zemljama za ulazak u te zemlje? To treba negdje provjeriti, pretpostavljam svako za sebe. Može se provjeriti na stranicama Europske unije, ali za sada većina europskih zemalja je ukinula za ulazak u državljana trećih zemalja, Austriju, Njemačku, Italiju. Još uvijek treba COVID potvrda ili potvrda o cijepljenju, preboljenju, dok za Sloveniju, našu susjednu zemlju, ne treba. Isto su ukinute sve epidemiološke mjere, znači može se slobodno kretati bez potrebe za dokazivanjem da je cijepljen ili da ima COVID potvrdu ili preboljenje. Koliko će ovaj povratak na staro normalno olakšati vam posao, odnosno koliko će biti protočniji prelazak granice u jednom i drugom smjeru s obzirom na to da je ovo trebalo i pregledavati? U svakom slučaju olakšan će biti posao za graničnu policiju, ali međutim samim tim će biti pojačani promet, što je već i sad bilo vidljivo za praznik rada. Znači veći broj dolazaka, ali bit će procedure daleko jednostavnije za ulazak, odnosno prelazak državne granice. Ali svejedno očekujemo veći promet putnika i nadamo se da će biti samim tim i bolja turistička sezona. Gospodine Burić, sve ovo skupa trajalo je 2 godine, da se vratimo na staro. Što u te 2 godine je bilo vama najteže na granici? U kojem trenutku provođenja tih mjera je bilo i najmanje ljudi i vi imali najviše posla? Pa evo, prošlo je pune 2 godine, znači od ožujka 2020. kad je donesena prva odluka o zabrani kretanja preko graničnih prelaza. U svakom slučaju, s početka je bilo većih problema, s obzirom da i putnici nisu bili pripremljeni, nisu niti posjedovali, nije još bilo niti cijepljenje, pa nisu posjedovali COVID potvrde, te se sve ručno provjeravalo, svako potvrda o cijepljenju, potvrda o testiranju od PCR testa, antigenskog testa i slično, što je daleko otežavalo rad granične policije, jer je trebalo ručno provjeriti svaki takav dokumenat. Naravno, kasnije, već tijekom i prošle godine i početkom ove godine, bilo je značajni broj COVID potvrda, koje su se očitavale digitalno, bilo opet olakšano. A opet s druge strane, bio je manji broj i putnika, ljudi su manje putovali, tako da je ono, sve u svemu, završili smo tu jednu dionicu. Da, želim vam što više posla, jer to znači onda da smo u starom normalnom i da više ne moramo ni na ovaj brzi način, kao što ste rekli, provjeravati više COVID potvrde ili bilo što. Hvala vam. Hvala i vama. Na 31. obljetnicu 12. poginulih hrvatskih redarstvenika u Borovu Selu održan je mimohod specijalne policije iz Domovinskog rata, te su položeni vijenci i zapaljene svijeće. 2. svibnja 1991. u Borovu Selu nedaleko Vukovara u zasjedi organizirane od strane srpskih vojnih jedinica napadnuti su pripadnici specijalne policije Policijske uprave Vinkovci. Pritom su 12 hrvatskih redarstvenika usmrćena, 22 ranjena. Obilježava se 27. obljetnica raketiranja Zagreba i drugih gradova središnje Hrvatske kao odmazdu za operaciju Bljesak.
U Zagrebu je 1995. poginulo 7, ranjeno više od 200 osoba. Vojska pobunjenih Srba raketnim sustavom zabranjenim međunarodnim konvencijama raketirala civilne ciljeve samo središte Zagreba, Siska, Karlovca i Jastrebarskog. Rakete s takozvanim zvončićima padale su prvog dana na Strossmayerov trg i ulice na istoku do Križanićeva, drugog dana na zgrade dječje bolnice u Klavićevoj ulici, Hrvatskog narodnog kazališta, Akademije dramskih umjetnosti i Doma umirovljenika Centar. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, njegov zamjenik Luka Korlaj te predsjednik gradske skupštine Joško Klisović odali su počast žrtava polaganjem vijenaca. Gradonačelnik je istaknuo da Zagrepčani ponovno proživljavaju scene od prije 27 godina kada promatraju rat u Ukrajini. Rat kao najveće zlo koje uopće postoji se ponavlja, kazao je to Tomašević. Njihovo zanimanje službeno ne postoji, nemaju stalna primanja, sustav već 15 godina ne prepoznaje važnost njihova rada. To su pomoćnici u nastavi, djeca s teškoćama u razvoju, svake godine strahuju hoće li im biti produljeni ugovori, a o plaći da i ne govorimo. Prošlog su tjedna prosvjedovali na Markovu trgu te iznijeli svojih 13 zahtjeva. Između ostalog traže povećanje plaća, ugovora na neodređeno, koeficijent stručnog suradnika i da se izjednače sa svim zaposlenima u obrazovnom sustavu. Koliko im se zahtjeve ne ispune, spremni su i na štrajk. Njihovo zanimanje službeno ne postoji. Nemaju stalna primanja, a sustav već 15 godina ne prepoznaje važnost njihova rada. To su pomoćnici u nastavi djece s teškoćama u razvoju. Svake godine strahuju hoće li im biti produljen ugovor, a o plaći da i ne govorimo. Damjan je asistent u splitskoj školi Juraja Bonačija u Splitu. Njegova mjesečna plaća je ispod minimalne u državi i iznosi 2600 kuna. Pa najveći problemi su šta smo potplaćeni, moram reći na neki način, imamo manju plaću nego studenti. Doslovno, znači on imao 30 kuna, plaću imamo 25, to je ono minimalac. I nemamo obrazovanje, baš za ovo zanimanje ne postoji obrazovanje. Ali? I problem je što svaki put na ljeto moramo otići na biro i onda moli Boga da nas ponovno zaposle, razumijete? I to malo što prime ne sjeda redovito, priča nam asistentica Tina. Sa svim su, kaže, upoznati i roditelji. Roditelji su i razočarani. Mislim da je žalosno da se asistenti čak traže preko Face-a i preko tako nekih platformi. Roditelji su uz nas dali su punu podršku, pa eto, očekivamo i od drugih da se već jednom to pitanje riješi. Zbog svega udruge pomoćnika u nastavi diljem Hrvatske od Ministarstva obrazovanja zahtijevaju jednaki radni status s ostalim zaposlenicima obrazovnog sustava. Trenutno je prava istina ta da u velikom dijelu škola pomoćnici nose nastavni proces, a to po pravilniku ne bi smjeli. Znači, niti bi smjeli pripremati materijale, niti bi se trebali isključivo baviti sa djecom, osim u onome što je pravilnik predvidio. Svjesni su toga i učitelji. Djece s poteškoćama sve je više, a pomoćnici su naša produžena ruka, poručuju. Njih nema u sustavu. Sramotno je to što su njihova primanja tako mala da ih se niti ne privlači u sustav i da su toliko opterećeni. Oni su važni zapravo za sve. No toga čini se nisu svjesni u resornim ministarstvima. Na naš upit rješava li se što po pitanju pomoćnika nisu odgovorili. Poruku za nadležne imao je asistent s početka priče. Pa ti ja bi da nam barem dignu satnicu kao što su napravili u Zagrebu u osnovnim školama. On imao sada 30 kuna plaće, barem da toliko i mi dobijamo. Iako svjesni poražavajućih primanja i statusa pomoćnika, iz grada Splita poručuju, ruke su nam vezane. To su projektima i ugovorima definirana sredstva odmah u startu, tako da mi nemamo upliva na to, niti smijemo, niti možemo davati. Dajemo onoliko koliko je Evropska unija predvidjela i izračunala da je za to dovoljno. Ljubav prema djeci ono je što pomoćnike još uvijek drži u poslu, no potplaćenost i diskriminaciju kažu više neće tolerirati. Ne dođe li do dogovora, najavljuju novi prosvjed, a potom i štrajk. Ostaje za vidjeti hoće li vlada dopustiti scenarij u kojem bi najviše patili oni najranjiviji, djeca koja ovise o pomoći asistenata u nastavi. Vesela Šegvić, N1 Split.
Od danas do 6. svibnja u 8. razredima 81 škole provode se nacionalni ispiti kao standardizirani oblik vanjskog vrednovanja uspjeha učenika, a prvi je dan ispita prošao uspješno. Ravnatelj Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja Vinko Filipović rekao je da je ispit iz hrvatskog jezika u školama koje su izabrane po načelu reprezentativnosti iz svih županija i grada Zagreba pisalo 4378 učenika u prvom dijelu test, u drugom pisani uradak, a oba su dijela ispita trajala po 90 minuta i sve je prošlo u redu. Dodao je da rezultati neće ni na koji način utjecati na školske ocjene i upis u srednju školu, nego Nacionalni centar želi dobiti povratnu informaciju od koje bi u konačnici korist imale škole, stručne službe u školama i predmetni nastavnici. U dogledno vrijeme nacionalni ispiti proširit će se na sve učenike osnovnih škola, a dobio li suglasnost nadležnog ministarstva, najavljuje Filipović. To bi moglo biti već sljedeće godine, potom ne bi više bilo prijemnih ispita za upis od neke srednje škole. Do kraja tjedna trebaju se održati još ispiti iz matematike, biologije, kemije i fizike. Nakon što su brojne zemlje zabilježile neobičnu varijantu hepatitisa kod mlađe djece, u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji pojavio se hepatitis tipa A. Ravnatelj nastavnog zavoda Andrija Štampar Branko Kolarić za Jutarnji list je rekao kako su od početka ožujka zabilježili 57 slučajeva hepatitisa, uglavnom među srednjoškolcima. Bolest je zabilježena među učenicima triju škola te njihovim kućnim kontaktima. Kolarić ističe da je moguće da u konačnici broj zaraženih bude veći jer je period inkubacije kod hepatitisa A mjesec do dva dana. Hepatitis A ili zarazna žutica akutna je zarazna bolest jetre koju uzrokuje virus hepatitisa A, često se naziva i bolest prljavih ruku jer se najčešće prenosi neopranim rukama, kontaminiranom hranom ili vodom te bliskim kontaktima sa zaraženom osobom, uključujući i seksualnim putem. Glavni epidemiolog Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Bernard Kajić kaže da su simptomi novog oblika proljev povraćanje mučnina, a onda je napredovalo zatajenje jetre tako da se mora transplantirati. To je stvarno jako neobičajeno za dječju dob, kaže Kajić, i dodaje da s obzirom na težinu kliničke slike koja se javila kod neke djece, najlogičnije bi bilo da se radi o nekom trovanju. Nije još uvijek identificirano koje bi to trovanje bilo. Za sada nema prijavljenih slučajeva u Hrvatskoj. Imali smo dojave kao za razmatranje kod dvije djevojke koje su malo starije bile, 17 godina su imali, pa zapravo ne bi pripadale u tu definiciju, ali oni na kraju imaju hepatitis A, jer mi trenutno imamo u Zagrebu i županiji Zagrebačku epidemiju hepatitisa A. Riječka oporba srušila je prijedlog gradonačelnika Marka Filipovića da se za brod Galeb izdvoji dodatnih 3 milijuna kuna iz spomeničke rente. Njihov protuprijedlog da se taj novac potroši rađa za obnovu zgrade HNK očekivano nije prihvatio. Dovršetak obnove Galeba, njegovo pretvaranje u brod muzej stajeće prema mnogima najmanje 60 milijuna kuna, a oporba tvrdi da se umjesto za stari Titov brod taj novac mogao utrošiti primjerice za dva dječja vrtića. Galeb više nije ruzinavi brod, ali mu za konačni preobražaj treba još 3 milijuna kuna, kažu. Ali i dalje ulagati u brod za koji se uopće ne zna kad će biti gotov i koji će na kraju biti dvostruko skuplji nego što se mislilo. Pa bilo bi u redu da ono što smo zamislili i završimo, znači započeto završiti, ako ga već imamo, treba ga napraviti do kraja i da bude u funkciji turističkoj, zaslužio je to. Ovdje on jednostavno došao ono u svom osnovnom smislu financijske konstrukcije da se ne može završiti, sada je ta slijepa ulica gdje će još biti gore. Vas smeta sam Galeb ideološ? Ne, ništa, nemam ništa protiv, ali mislim da se ipak negdje drugdje trebalo utrošiti. Što narod misli, njihovi predstavnici odmah kažu glasno. Evo, HDZ, narod im je uvijek na prvom mjestu. Po nekim našim izračunima do sada je već grad Rijeka, odnosno građanke i građani Rijeke su uložili preko 50 milijuna kuna u brod Galeb. Zamislite koliko bi se s tim novcem moglo napraviti dječjih vrtića, koliko bi se moglo stipendirati djece, koliko bi se moglo napraviti stanova za ljude koji nemaju riješeno stambeno pitanje. Jako, jako, jako puno. I to je pitanje koje treba postaviti aktualnom gradonačelniku. Populizam, odgovara gradonačelnik, brod će stajati do 60 milijuna kuna, već dio novac iz Europe i nije za ostale svrhe.
Tu treba reći da to je jednostavno nemoguće jer novac je dobivan striktno namjenski. Podsjetit ću da je taj projekt financiran, evo i ovdje se sad nalazimo u Art kvartu, tu je i Muzej grada, revitalizacija kulturne baštine grada Rijeke, novo otvorena zgrada muzeja, to su projekti koji su bitni i važni za Rijeku, ovdje nastaje novi Art kvart, a isto tako sutra i Galeb kao nova turistička atrakcija. I jednostavno tu paralelu povlačiti je zgodno zvuči i populistički, ali jednostavno nemoguće. Vijećnici Akcije mladih i Unije Kvarnera nagovorili su ostale da ne izglasaju tih dodatnih 3 milijuna kuna za Galeba. Nas tu ideologija apsolutno ne zanima. Mi smatramo da kad se već krenulo u projekt 2017. da ga treba završiti, ali da taj projekt treba prikazati transparentno na šta se troši svaka lipa, s obzirom i da je kriza i inflacija velika, vidimo da je ni inflaciju nisu uračunali. Znači svaku lipu treba prezentirati gradske vijećnice na što se troši, kako se troši i kad će više biti taj produkt gotov i privezan na mololong. I tako je vijeće ostavilo gradonačelnika na suhom. Sluti li mu to na neke veće nevolje? Ako vijeće smatra da ne postoji većina, postoji onda naravno i zakonska regulativa koja regulira to stanje. Ja mislim da neće doći do tog scenarija koji se dešava u nekim drugim gradovima u Hrvatskoj. Na idućoj sjednici Galeb će opet na dnevni red. U međuvremenu Filipović kaže da će oporbu provesti po Galebu. Pa kad se iđu s broda, svi će iskreno glasati za novo financiranje. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. Vrijeme i za vrijeme, Bojan Lipovčak. Anticiklona nad zapadnom Europom podržava stabilno sunčano vrijeme. Ciklonalna aktivnost je nad Atlantikom, Skandinavijom i Egejskim morem. Nad naše krajeve prodrla je veća količina vlažnog nestabilnog zraka sa Sredozemlja. Kiša je padala u sjeverozapadnim krajevima unutrašnjosti, a na Jadranu je došlo do djelomičnog razvedravanja. U sjeverozapadnim krajevima unutrašnjosti, Lici i Gorskom kotaru, palo je noćas 20 do 30 litara kiše na četvorni metar. Vrijeme će do kraja dana biti promjenjivo oblačno, atmosfera je nestabilna, to je došlo do razvoja konvektivne naoblake i pojave lokalnih pljuskava, kiše i grmljavine u planinskim krajevima Slavonije, unutrašnjosti i na južnom Jadranu. Sutra, prije podne, nastavak nestabilnog vremena, ali uz više sunčanih razdoblja. Jači razvoj naoblake očekujemo na Jadranu i u priobalju, tako da je mjestimice moguć pokoji pljusak. Slaba bura koja puše u podvelebitskom primjeru će tijekom jutra prestati. Jutarnje temperature oko 10 stupnjeva. Poslije podne više naoblake na južnom Jadranu, a moguća je i lokalna nevera. Najviše dnevne temperature u unutrašnjosti oko 21, a na Jadranu oko 20. U nastavku tjedna u unutrašnjosti promjenjivo oblačno. Red kiše, red sunca. Temperature zraka oko 21, ali u petak očekujemo prolaz oslabljene hladne fronte uz kišu i grmljavinu i malo svježije, s najvišim dnevnim temperaturama tek oko 17 stupnjeva. Na Jadranu uz obalu i u priobalju promjenjivo oblačno i nestabilno, uz umjeren razvoj dnevne naoblake i povremene grmljavinske nevere. Na otocima promjenjivo oblačno uz dulja sunčana razdoblja. Na Jadranu će puhati slabo jugo. Ukratko, nastavlja se nestabilno vrijeme uz povremenu kišu. Bilo je to sve o Dnevniku. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije pronađite i na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. U 20 sati gledajte naš News Night. Svakako ostanite uz program N1. Želim vam ugodan nastavak večeri.